Nakon niza najava danas smo imali prilike i uživo vidjeti i čuti kandidata za ministra prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Danas smo napokon imali prilike vidjeti i čuti gospodina Ivana Paladina. I ono što je sukus današnjeg njegovog predstavljanja je da imamo kandidata za ministra koji bi se trebao baviti obnovom, a jedino što o obnovi zna reći je da obnova do sada nije funkcionirala. Imamo čovjeka koji bi se trebao brinuti o upravljanju državnom imovinom, a jedino što može ponuditi je neuspjeli projekt upravo sa područja upravljanja državnom imovinom. Imamo čovjeka koji bi se trebao baviti prostornim uređenjem, a priznaje da o prostornom uređenju ne zna gotovo ništa. Imamo čovjeka koji se jedino može pohvaliti time da ima potpunu potporu Andreja Plenkovića. Sada je jasno. Ministar koji će se baviti obnovom, graditeljstvom, državnom imovinom i prostornim uređenjem je čovjek kojem je jedina kvalifikacija lojalnost premijeru. Što znači da niti od obnove, niti od unapređenja u upravljanju državnom imovinom, niti od boljeg upravljanja prostorom u Hrvatskoj u razdoblju koje je pred nama neće biti ništa. I to još jednom potvrđuje tezu da vlada koja je na čelu Andrej Plenković Hrvatskoj ne može donijeti ništa novo, ništa dobro. I zbog toga ponavljamo još jednom ono što smo rekli prije više od 2 tjedna. Ova vlada mora otići i jedino rješenje za Hrvatsku je da se raspišu izbori gdje će građani odlučiti o tome kome će dati povjerenje da u razdoblju koje je pred nama, sa izazovima koji su pred nama, se suoči.